Proteklog smo vikenda posjetili kamp Burnjak u Gornjoj Stubici u kojem boravi odred izviđača Savski gaj. Koga smo sve tamo zatekli doznajte u minutama koje slijede. Podno parka prirode Medvednica na sjevernoj strani njenih obronaka u Gornjoj Stubici smjestio se kamp Burnjak. Kamp koji se proteže na 8000 kvadrata svake godine početkom ljeta ispune dječji osmjesi, točnije osmjesi odreda izviđača Savski gaj, ali i njihovih prijatelja. Svako ljeto ovdje boravi otprilike 100 do 200 djece koja provode svoje nezaboravno ljeto, koje provode program Saveza izviđača Hrvatske koji je vrlo raznolik, koji podržava svjetski skautski pokret, koji jednostavno udovoljava svim potrebama djece od 7-8 godina, ja bi se usudila reći od 7 do 77. Izviđaštvo nije samo šetnja prirodom, to je prije svega aktivnost koja odgaja i obrazuje djecu, reći će vam mnogi. Provode djeca svoje slobodno vrijeme u prirodi, sa zdravim načinom života, prehrane, suživot sa prirodom, sve ono što jednom mladom biću treba da bi se naučilo živjeti u timu, da bi naučili živjeti zajedno, da bi se oslanjali jedan na drugoga i pomagali jedni drugima. Sve je to naučila i Andreja, koja je članica odreda izviđača Savski gaj već više od 30 godina. Mogu reći da sam proputovala skoro pola svijeta, upoznala sam jako puno prekrasnih ljudi, raznih druženja, raznih aktivnosti i puno nekakvih stvari sam naučila što mi je pomoglo dalje u životu. Ovogodišnja tema kampa bili su ni manje ni više već Indijanci. Tijekom cijelog kampa ovih dana se djeca izviđači, naši mlađi izviđači i poletarci pripremaju, tako da se maskiraju, da im bude zanimljivije, da su veseli, razdragani i da imaju neke pokliče indijanske i tako dalje, a možda bi vam to djeca najbolje mogla izdemonstrirati, pa ćete vidjeti točno o čemu se zapravo radi. Reka bila! Jedna vode žuga! Sjepa reka bila! Poletarci! Mali! Indijanci! Koliko dugo si izviđač i kako ti se ovdje sviđa? Godinu dana idem na izviđače, a ovdje mi je super. Što radite? Pa učimo razne pjesme, igre, radili smo police, patent za cipele. Ja sam došla na izviđače prvenstveno zato što su mi tamo bili prijatelji i zato jer sam se htio malo provoditi vremena u prirodi. I mislio sam da bi bilo zabavno onako kampirati po cijele dane u šumi, učiti čvorove vezati. Ljubav prema prirodi, druženju i pokretu glavni su motivi postati izviđačem. Stoga ako volite barem jedno od toga, što još čekate? Roditelji, osvijestite se i upišite djecu u izviđače. Imaće prekrasno djetinjstvo, imaće nešto što je nezaboravno, prijateljstva koja se protežu od ove točke pa skroz okolo kugle zemaljske dok se ne vratimo ponovo na ovu točku. Ima nas strašno puno, ima preko 50 milijuna skauta, preko toma, a cilj nam je imati 100 milijuna.